Izuzetna mi je čast kao mentorici danas zatvoriti izložbu od studenta, prošlogodišnjeg najboljeg studenta na sveučilištu u Rijeci, Ivana Botičkija, koji je u roku jednog tjedna napravio zajednički rad i u roku jednog tjedna se stvorio ovaj njegov imaginarni pejzaž. Što reći o ovom radu? Ovaj rad je zanimljiv iz razloga što je napravljen ne samo kroz njegovo povlačenje niti, nego kroz svih sudionika koji su htjeli sudjelovati u tome. Svaki dan se plela mreža i oblikovala nanovo. Ovdje vidite, upotrebljene su tri vrste niti koje su bijele, jednako kao i zid, i tvore nastavak, znači ovaj 3D pejzaž se stvara i u crtežu koji je na zidu. Znači ovako, sama inspiracija za ovaj rad je došla iz života, jednu ruku, i krajolika koji je zapravo neka konstanta koja se pojavlja među svim ljudima, i ovaj rad zapravo više govori o tome, jer sam išao kroz poantu samog zvuka i samog odraza kao rezonance, to se izložba i zove kao rezonare, kao odjek, kako se ljudi odražavaju jedni prema drugima i kako zapravo oblikujemo jedni druge. I s time sam onda došao do te neke zapravo ideje da ljudi koji su mene oblikovali i ovaj krajolik kojem jesam već 5 godina, da zapravo oblikuje ovaj novi imaginarni krajolik s kojim ću ja dalje krenuti u razradu neke nove gradove, neku novu publiku, neku novu javnost, s time da se zapravo želio doći do toga da svaki promatrač ili posjetitelj shvati da je on sam umjetnik, da je, može postati umjetnik i da je život zapravo umjetnost. Znači, ovako sudjelovalo je oko 20 ljudi koje ja znam i dosta, mislim, i par njih isto koje ne znam, koji su se to onako začudom našli i ugledali taj krajolik, jer meni u suštini je zapravo ta povezanost i ta ljudskost koju sam ja iskusio, emocije i savjeti i tople riječi, sve to zapravo utkano ovaj krajolik, koji je onda zapravo ta neka točka konačnice i točka polazišta za moj budući umjetnički rad. Znači, u prednjem dijelu imamo dva rada koji su zapravo jedan veliki rad koji je serija radova, koja govori zapravo o kroz alkemijski proces i boje alkemijskog procesa, koji su crna, bijela, žuta i crvena, govori također o životu i o mojih 5 godina iskustva na akademiji i života u Rijeci općenito, s time da sve počinje iz jedne točke boli koja je ta rengenska snimka iz 2014. kad sam došao na faksu, kad sam imao nekih jako, jako bolnih iskustava, i onda ta jedna nit životna zapravo kroz materijale koje ja koristim inače u svom djelovanju, koje je prikazano u staklenkama koje se nalaze u formaciji drva života, prelazi, znači to se crno se pročišćava u bijelo, bijelo kasnije prelazi u tu solarnu žutu fazu koja je najveća simbolika toga, je zapravo med koji je u suštini materializirana sunčeva svjetlost, i odvijek sam nešto htio očuvati u medu. Tako sam htio čuvati sadašnjost u kojoj trenutačno sam stvarno iskreno jako sretan i jako zadovoljan sa svime oko sebe, ne samo sa svojim životom. I to je rad koji će se uvijek mijenjati, pošto taj med će se opet kristalizirati. Tu sadašnjost koliko god da želiš očuvati ne možeš. I na kraju ta žuta faza prelazi u crvenu, koja govori o tome da ono, kada si sam na miru sa sobom, počinješ shvaćati da svaki tvoj izbor vodi nekoj drugačije budućnosti i da svaka ta budućnost može biti u suštini zlato i može biti pozitivno. I drugi rad koji se ispred nalazi, znači u prednjem dijelu nalazi, je rad koji se zove Nije svaki čovjek otok sam za sebe. Malo inspirirano Hemingwayom, ali u suštini je zapravo rad koji isto govori o tome da svako od nas možda je otok, ali opet se odražavamo jedni u drugima i zapravo smo svi toliko slični i cijela ta neka povezanost niti koje sam koristio, koje je zapravo kao flaks, koje je kao paučina, koje je to dosta neprimjetno, i staklo koje govori o toj jednoj, na primjer, nekim našim štitovima i nekim našim stavovima koji su zapravo snažni, ali u isto vrijeme opet krhki. Zapravo, jako nas malo dijeli od toga da zapravo shvatimo da svi skupa možemo napredovati dalje ka boljemu.